Hrvatska je najgori ovisnik o stranoj energiji, ovisnik o stranom novcu i ovisnik o stranoj hrani. Imamo potencijala za proizvest hrane za 20 milijuna ljudi godišnje, nas je 4,5 milijuna. Da prestanemo danas uvoziti hranu, za 2 tjedna bi umirali od gladi. Kamesko, ali našim novcem! Preko te tvornice! Kapu vam skidam! Deda Indijanac, bez zubi! Svi na ulice! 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 Jaco odlazi! Jaco odlazi! Jaco odlazi! Jaco odlazi!